Teško je zapravo pronaći prave riječi nakon ovog... Čekaj. Jel možemo mi nešto reći? Možete. Bravo, Hrvatska! Ono što sam ja htio reći je 6. uzastopno odličje na svjetskim prvenstvima za Hrvatsku. Da vidimo da li se možete zapravo sjetiti te serije kako je krenulo. Melbourne, 2007. zlato. Rim, 2009. bronca. Šangaj, 2011. bronca. 2013. Barcelona, bronca. Kazan, 2015. srebro. I Budimpešta rezervirana za Hrvatsku zlato. Što reći, što dodati? Svaka čast, dečki, još jedanput najiskrenije čestitke svima, stožeru, igračima. Stvarno su pokazali i srce, i igru, i znači, koncentraciju, cijelu utakmicu. Svaka čast, dečki, stvarno svima. U nastavku susreta u trećoj četvrtini lagani povratak Mađara, ali onda dva prekrasna, doduše spretna i sretna pogotka Čavija. Ma teško je od jednu utakmicu izdržati na visokom nivou, tako da je normalan taj jedan pad, ali ono što je bitno, znači cijelo vrijeme smo bili znači obrambeno stvarno koncentrirani i nikako da damo gol, nikako, i onda je dao Čavi 2 gola, sretno, spretno, opet sreća prati hrabre, znači to što smo izdržali u obrani, vratilo nam se u napadu i onda naravno uz obranu koju je odradio Bijač fenomenalno, znači onda je proradio i sukno i to je jednostavno zaključilo utakmicu. Veliki dio ovog uspjeha u Mađarskoj temelji se zasigurno na jednoj velikoj mentalnoj pripremi. Ma da, ta mentalna snaga i baš ova situacija isto sa Čavijem, znači dole smo, padamo, nema nas u igri, jedno 6-7 minuta smo bili čak bez gola, ulazimo u nekakve probleme, ta mentalna snaga pojedinca u ovom trenutku sada Čavija, utakmicu prije Jokovića, pa svih igrača, svih koji su odigrali, koji su napravili ovaj sjajan rezultat, to je ona priprema kojoj se teži. Vidi se ta snaga, a to je gard pobjednika, to je stav pobjednika i to su naši dečki prikazali i stvarno velike čestitke svima i na pripremi i na odrađenom turniru. Idemo čuti i prve dojmove iz Budimpešte. Evo, poštovani gledatelji, ja sam već u društvu našeg kapetana, najbolji igrača svjetskog prvenstva, Sandro. Hrvatska je svjetski prvak. Evo, nismo ni mi trenutno još svjesni što smo napravili. Možda najteži turnir u mojoj karijeri. Pobjedili smo de facto sve najbolje momčadi svijeta trenutno. Uspjeli smo, što je najljepše, idemo uživati. Hvala na podršci. Bilo nam je teško, ali vidjeli smo da je cijela Hrvatska iza nas i to nam je dalo dodatnu snagu. Pobjedili smo Mađare pred 10.000 ljudi. Ovo je sve napravljeno da oni budu prvaci svijeta, ali mi smo uspjeli. Ponosan sam na cijelu momčad, stručni stožer. Stvarno je bila divota igra ovaj turnir. Bili ste fokusirani od samog početka, to se vidjelo. Niste u početku davali nekakve najave da za zlato, međutim, od polufinala se vidjelo da je Hrvatska ona prava. Pa je, stvarno smo napravili izvrstan uspjeh, bili smo fokusirani, znali smo što možemo, što želimo i uspjeli smo to pokazati u bazenu, što je na kraju najbitnije. Slavit će se večeras u Budimpešti? Ma, naravno. Hvala. Izborniče, Hrvatska je svjetski prvak, evo nakon onog srebra u Kazanju, 2 godine poslije u Budimpešti će se slaviti. Da, bronza, srebro, zlato, to tako treba ići, valjda. Šta reći u ovom trenutku, nego čestitati zahvaliti se ovim predivnim momcima koji su ostavili srce u bazenu i večeras i cijelog turnira. Sretan sam što sam trener ove reprezentacije, zaista. Zahvaljujem se svi s mojim suradnicima, bez kojih naravno ne bi moglo doći do ovoga. I evo, sreća je ogromna, osjetili smo zaista da je cijela Hrvatska uz nas. Bila je želja, rekli smo, ovdje smo došli po zlato. Izuzetno teška utakmica, vidjeli ste, gore pa dole. To je ta psihološka stabilnost koju smo imali, ona nas je vodila cijelog turnira. Fizički izuzetno spremni, ali ono što je najbitnije, mi smo ovo silno željeli. Od početka se vidjelo da ova reprezentacija ima i glavu i rep, a što je ono najbolje, vi ste odradili odličan posao na klupi. Uvijek je lakše kad imate ovakve momke, naravno. Kažem, evo njima prvenstveno hvala, to su divni momci i u bazenu i van bazena. Mislim da smo predstavili Hrvatsku cijelom svijetu na jedan fantastičan način. I evo, presretan sam čovjek što sam na kormilu ove reprezentacije, što vodim ovakve divne momke. Hvala još jednom i čestitke. I sada jasno vrijeme za lijepu našu. Reći, ispisao je Ivica Tucak doktorski rad. Pa je, stvarno, doktorski rad.
ovaj turnir iznimno težak. Naš put do finala najteži mogući, protivnici na najvećoj mogućoj razini. Ivica je krenuo još, sjetimo se te reprezentativne njegove karijere, svjetsko juniorsko prvenstvo iz Šibenika. Sada je uhvatio tu reprezentaciju i evo 8. medalja u njegovoj ladici, tako da veliku stvar je napravio, ali ja mislim da je on tek na početku nekih stvari svojih i ova transformacija naše igre i stila stvarno je odrađena vrhunski. Da, ima već to svjetsko juniorsko zlato, ali zasigurno ono mnogo vrijednije i draže. Par riječi o ostalom dijelu turnira, kako ste vidjeli nastup ostalih rezultata, neko ugodno iznenađenje. Tko je po vama podbacio? Pa, znači evo, ja bih rekao isto tako da je na ovom turniru trener francuske reprezentacije bio Hrestak. On je napravio isto tako po meni dobar rezultat jer je pobjedio isto izuzetno kvalitetnu ekipu Kanade koju vodi Pino Porcio. Tako da po meni isto jedna pozitivna stvar znači, za hrvatski vaterpolo. Podbacili su po meni Španjolci koji su se isto dosta pomladili, međutim pomladili su se i Crnogorci koji su dobili Italijane koji su bili isto izuzetno kvalitetni. Mislim da Grci su uvijek tu negdje izuzetno opasna ekipa, međutim nikako da napravi taj korak više, znači prema osvajanju medalje. Stvarno izuzetno izjednačen turnir i mi ovo kao što smo već napomenuli malo prije smo prošli stvarno sve najteže reprezentacije i definitivno osvojili to zlato da nam apsolutno niko nema šta za reći. Par samo riječi na kraju o dodjeli najkorisnijeg igrača i vidjeli smo nisu se baš previše trudili oko veličine pehara za Hrvatsku. Najkorisniji igrač je ko? Vamoš. Stvarno, događa se u vaterpolu, događa se često to, nažalost, moram reći nažalost. Odličan igrač, Vamoš, da, i koristan i sve što je napravio na ovom turniru bilo je na zavidnoj razini, ali sjetimo se golova Sandra Sukna koji vuče sve na sebe. Sjetimo se važnosti, sjetimo se trenutaka, ali i same izvedbe tih golova, ma ne samo golova, cijela njegova igra. Da u obranu uopće ni ne spominjemo njegovu gdje je praktički ne znamo za grešku kada je Sandro napravio, je bio jedan gol sa 2 metra, nešto tako, ali Sandro daleko najkompletniji i najkorisniji igrač ovoga turnira za nas. Sutra se reprezentacija vraća, bit ćete opet s nama? Pa da, drago mi je, evo, odrađen ovaj dio posla, mislio sam da ću doma. Ne damo vas. To mojoj ženi bi te trebali reći i djeca čekaju, tako da drago mi je ovo iskustvo što smo podijelili s tobom, Boris, i nadamo se drugim nekim ovakvim lijepim akcijama. Gospodo, hvala vam na gostovanju, bilo je užitak raditi s vama i naravno kad je ovakav uspjeh još lakše onda. Hvala. Evo, cijenjeni gledatelji, toliko. Uživajte u nastavku programa Hrvatska je svjetski vaterpolski prvak. Imamo zlato, hrvatski vaterpolisti najbolji